Lijep pozdrav za sve! Ćao! Dobrodošli u Miminu kuhinju. Danas ćemo vam praviti ovu prelijepu štrudlu od lješnjaka. Ako želite da znate kako se pravi i kako ide recept, ostanite s nama do kraja videa. Za tijesto su vam potrebni sljedeći sastojci: 500 g brašna, jedna mala kaškica soli, 80 g futra, 80 g šećera, 15 g germe, jedno jaje i 150 ml mlijeka. Prvo uzimamo germu. Dodat ćemo malo šećera. I zatim dodajem toplo mlijeko. Ne treba sve. Sad ćemo to izmutiti da se germa istopi. U jednu veliku zdjelu stavimo brašno i sol. Zatim dodamo smjesu sa germom. I dodajemo ostale sastojke. Šećer, jaje, i ostatak mlijeka. Sastojke možete izmiješati ručno, sa mikserom ili kao ja u mašini. Kad se tijesto umiješalo, na kraju dodajemo još puter. Tijesto smo miješali 5 minuta. Mora vam biti lijepo kompaktna smjesa da se ne lijepi za ruke. Zatim ćemo uzeti malo brašna i površniti radnu površinu. I tijesto ćemo tu prebaciti. I napravit ćemo lijepu kuglu. Zatim uzmemo opet istu posudu, malo stavimo brašna i vratimo tijesto da nadolazi 1 sat vremena. Na toplo mjesto. Za filad lješnjaka su nam potrebni sljedeći sastojci: 250 g lješnjaka, 2 kašike kakao, i to treba biti pravo kakao za kuhanje, a ne dječji kakao, Nesquik ili tako slično. Zatim ekstrakt od vanilije, vi možete uzeti vanilija šećer, 1 velika kašika meda, 3 velike kašike šećera, 1 mala kašika cimta, 1 jaje i mlijeko po potrebi. Samo da napravimo lijepu kompaktnu smjesu. U zdjelu sa lješnjacima dodajemo sve sastojke: kakao, šećer i med, vaniliju, jaje i zatim sve to polako izmiješamo.
dodajemo pomalo mlijeka. Dovoljno. Znači važno je da je smjesa lijepa da se može razmazati. Tijesto nam je nadošlo. Na radnu ploču ćemo staviti malo brašna. I zatim ćemo razviti u obliku pravougaonika. Tijesto je jako lijepo za razvijanje i normalno se ne lijepi. Zatim ćemo ga namazati sa smjesom. Ja sam jedan dio lješnjaka usitnila, a jedan sam stavljala. Vi možete po vašoj želji. Ako volite malo sitnije ili krupnije, to je vama. Kad smo premazali, sad polako urolamo. Ne morate tijesto previše pritiskati, nema potrebe. Sad ćemo uzeti jedan pleh za pečenje. Njega sam premazala malo sa uljem i stavila sam papir za pečenje da se ne bi... To ćemo sad staviti ovdje. Malo je veće, ali to nema veze. Vi je možete ovako peći, možete urolati, a možete praviti pletencu kako vi hoćete. Ja ću je razrezati. I samo ovako jednostavno malo. Ove dole krajeve gledate, dobro ispojite i podvrnite, ispod se ne vidi spoj.
jednu zdjelu sam malo istopila margarina i sad ćemo premazati štrudlu. Vi možete jedno jaje u nju dodati, u margarin ja nisam. Malo premažete i zatim ide na pečenje. Ako ga odmah stavite peći, onda je dovoljno da ga stavite u hladan šparet, a ako ćete malo ostaviti da nadođe jedno pola sata, onda prije toga zagrijete šparet na 175 stepeni. I spreman je za pečenje. Znači ja stavljam u hladan šparet. Gornji donji grijači na 175 stepeni. Jedno 35 minuta, zavisi od vašeg špareta. Moja štrudla je gotova. Možete provjeriti sa čačkalicom da li vam je tijesto pečeno. Ako ne ostaje tijesto na čačkalici, onda je super. Vi možete štrudlu sad posuti sa šećerom u prahu, a možete i napraviti šećerni gust kao što ću i ja. Ovdje u zdjelici imam oko 120 grama šećera u prahu i tu dodajem malo vode, sasvim malo, da napravimo gusti sos. Ako volite limun, možete dodati i par kapi limunovog soka. Ja lično ne volim, bude mi malo previše kiselo, ali vama je po želji. Uglavnom mora biti gust bijeli sos, ovako kao sladoled. Vi možete sad štrudlu čitavu premazati sa sosom, možete samo i šarati. I to radimo odmah dok je štrudla vruća. Pisani recept nalazi se ispod videa. Hvala što ste bili s nama.
Ako smo vam se svidjeli, možete abonirati naš kanal. Ćao! Ćao!